Evo, možemo reći da smo jutros od sportskog djelatnika nogometnog kluba 25-godišnjeg stranog državljanina zaprimili dojavu da su ga iza 1:30 sati na području Osijeka tjelesno napale dvije osobe nepoznate. Po njegovoj izjavi zadobio udarce rukama i palicom po tijelu. Policijski službenici su odmah izašli na adresu dojave i prevezali su ozlijeđenog u klinički bolnički centar u Osijeku. Nakon izvršenog pregleda utvrđeno da je konstatirane su mu lakše tjelesne ozljede. Policijski službenici u ovo sada vrijeme i nakon događaja provode kriminalističko istraživanje kako bi se utvrdile sve okolnosti događaja. U ovom trenutku ne možemo reći povezuje li se ovaj događaj s događajem od 28. svibnja kad smo imali dojavu o propucanom vozilu također koje koristi djelatnik nogometnog kluba, ali naravno da ćemo kriminalističko istraživanje usmjeriti i između ostalog i u tom smjeru.